Dame i gospodo, dobrodošli na izvanrednu konferenciju vlade na kojoj ćemo predstaviti nove sigurnosne mjere vezano za ovaj nemili događaj pad letjelice u Zagrebu. Dragi Hrvati, budite mirni i staloženi, nema panike. Naš neustrašivi i hrabri premijer Plenki svakodnevničnim paraglajdikom sa Sljemena nadgledati zračni prostor nad Zagrebom. Njegovim istančanim radarima ne može ništa pobjeći, stoga spavajte mirno. Također, o zaštitnom štitu kojeg smo osmislili više će u kratkom videu prilogu ministar Bane. Sada ćemo da vam demonstriramo paljbu ovog najnovijeg oružja. Evo ga! Stotinjak velikih tračaka postavili smo u okolinu Zagreba i vjerujemo da ćemo sa njima sa lakoćom uništavati neprijateljske letjelice ako se pojave. Oformili smo i specijalnu jedinicu kamena s ramena, posebno obučeni specijalci preciznim i direktnim izbačajima rješavati će svaku ugrozu našeg predivnog hrvatskog neba. Gospodine Davorko, prilikom pada letjelice uočena su i 2 padobrana. Znate li možda nešto više o tome? Šlag dolazi na kraju, pa vam mogu otkriti jednu ekskluzivnu informaciju. Nedaleko od padobrana pronašli smo i vlasnike istih. Kao što vidite na ovim fotografijama, radi se o gospodinu Lukašenku i gospodinu Putinu, koji su trenutno na epidemiološkom ispitivanju kod lijepe Alemke. To je sve što vam za sad mogu reći. Hvala vam na pozornosti i zapratite uzavenog poetu ako slučajno još niste. Hvala lijepo.